Norveški kruzer s više od 1000 gostiju nakon Dubrovnika oplovio je u Neum. Veći broj putnika autobusima je otišao na izlet do Mostara, neki čak i Sarajeva, no oni koji su ostali zadovoljni su. Ova zemlja nije na uobičajenim kruzerskim linijama, tako da je lijepo vidjeti nešto novo i drugačije, osjetiti kako drugdje ljudi žive. Prekrasan dan za šetnju i vrlo lijep zaljev. Više su naravno vidjeli oni koji su otišli na izlete, više su i potrošili na zadovoljstvo zaposlenih u turizmu, osobito jer je gostiju s odmicanjem post sezone sve manje. Mi ovdje definitivno imamo šta pokazati, evo, od Mostara pa nadalje, tako da i turisti su zadovoljni, mi smo ovdje isto također, možemo svi zadovoljni biti, tako da je to jedna pozitivna i dobra priča. Temim ipak ne očekuje da će Bosna i Hercegovina dobiti neko značajno mjesto na kruzarskim putovanjima. No i ova rijetka dobro dođu jer turisti troše, a njih 1000 odjednom nije zanemariv broj. Mi u turističkoj zajednici smo zadovoljni kad uvijek ima više turista, ali opet naglašavam da lokalna zajednica je veoma bitna kad su bilo kakva dešavanja vezano i ovakve prirode ili bilo koje druge. Tu Temim misli na rezerviranost u Neumu kad je riječ o uplovljavanju tako velikih brodova. Iako kruzeri dovode veći broj turista, mišljenja o njihovu uplovljavanju u Neumski zaljev su podijeljena. Lokalna zajednica im se primjerice protivi. Za razliku od prvog uplovljavanja prošle godine, ovaj put nije bilo prosvjeda. Iako jedni zarađuju, drugi strahuju da bi česta uplovljavanja velikih brodova mogla naškoditi malom i plitkom akvatoriju. Nakon što je općinsko vijeće bezuspješno pokušalo zabraniti takva uplovljavanja, iz Neumske općine predlažu regulaciju izmjenama zakona o moru. Ako treba ući u same vode Bosne i Hercegovine, onda na jednom ulasku, odnosno početku je puno dalje od ovoga mjesta, da na tom mjestu bude usađen taj brod i iz tog dijela da se na neki način putnici prevoze do obale. Načelnik kaže kako postoji mogućnost posebne pristojbe koju bi Neum mogao naplaćivati. U jedinom bosansko-hercegovačkom gradu na moru namjeravaju rješenja potražiti i na stručnoj konferenciji. Vjeruju kako se može naći rješenje koje će pomoći i razvoju turizma, ali zaštititi i mali akvatorij koji zemlja ima u slučaju većeg interesa kruzera. Ivan Pavković, Al Jazeera, Neum.